Pozdravljam vas, poštovani slušatelji, na početku još jednog zrcala radio postaje Mir Međugorje. S vama će biti Mario Komadina i Marija Duganđić. Tema našeg današnjeg zrcala je put izlaska iz tame u svjetlo, put izlaska iz pakla ovisnosti. I uvijek kad imamo tu temu kao ohrabrenje za sve vas, poštovani slušatelji, koji u svojoj obitelji, među svojim prijateljima ili poznanicima imate problem ovisnosti, za vas govore mladići ili djevojke iz zajednice Čenakolo. S nama je danas u studiju Marin. Marine, dobro nam došao. Hvala lijepa, još bolje vas našao. Marine, svrha ovih naših emisija je ohrabriti ljude koji imaju poteškoću sa mladićem ili djevojkom u svojoj obitelji, rodbini, među prijateljima. Sigurno to nije lako, sigurno je to velika patnja i borba. Ali ta droga zapravo je, majka Elvira rekla, da je posljedica samo nečega. Možeš li se ti sad na početku vratiti na početke, kako je to sve počelo i zapravo zašto je počelo, u čemu je bio problem? Ja ću se ukratko vratiti na taj početak. Kad sam imao 11 godina, kad sam bio dijete, sjećam se 2001. godine kad su otvorile kladionice u Hrvatskoj. Došao mi je prijatelj koji je išao sa mnom u razred, rekao: vidi, otvorilo se nešto novo, ajmo pogledat, ajmo vidjeti šta je to. I to je tako krenulo na jedan poziv prijatelja, gdje smo otišli i čisto tako odigrali taj prvi listić, koji mogu reći da je za mene bio početak, znači, ovoga, tog pakla kocke koji sam prošao u tih 13 godina. Zašto si se upustio u to? Samo znati želja ili si bio nesretan u sebi ili... A to je bilo, u početku je to bila znatiželja, jedan izazov, znači, gdje sam inače volio, igrao sam nogomet, volio sport, a isto tako da, gdje sam vidio da možeš doći brzo do novca. Marine, kažu da je kocka najteži oblik ovisnosti. Pa ja bih se s tim složio. Zašto? Ja bih se s tim složio zato što psihički jako rastroji čovjeka. Meni je stvarno jako psihički me umorila, istrošila i jako iscrpila sve te godine. Zato što jednostavno onaj koji prođe tu kocku shvati na kraju zašto je najteži porok. Ja sam živio jedan dvostruki život tih 13 godina, gdje ocu i moji roditelji nisu nikad posumnjali da imaju u kući jednog ovisnika o kocki, zato što sam bio jedan dobar glumac. 13 godina si bio u kocki i 13 godina oni nisu uopće posumnjali. Kako je to moguće? Molim? Jednostavno sam dobro znao igrati igru. Znači, svaki put kad bi odigrao listić ili bilo šta, svi dokazi bi uvijek bili kod mene. Ili bi ih negdje sakrivao, znači, živio sam jedan dvostruki život gdje, znači, roditelji nisu posumnjali na tu kocku, a s druge strane gdje sam išao normalno u školu, završio srednju školu, znači, paralelno živio ta dva svijeta. Vjerojatno si u tom životu, na tom putu, ako ga možemo tako nazvati, upoznao puno kockara. Zašto ljudi kockaju? Pa ja ću vam reći iskreno, znači, prvi je tu motiv da se dođe brzo do novca, da znači da što više zarade taj novac. I drugi je razlog zato što ja sam na kraju ovoga, kad uđeš malo dublje u tu kocku, shvatiš da se jako teško iščupati iz nje, zato što jednostavno postaneš ovisnik tog zla, postaneš ovisnik adrenalina, te znatiželje za igrom, za dobitkom, za natjecanjem, i jako teško se zaustaviti. Kažeš da si dobro prikrivao sve roditeljima tolike godine, i s druge strane da ljude povuče
u to želja za brzom zaradom, međutim u kockanju se i gubi. Kako si ti uspio skriti svojim roditeljima da si kockar, jer si ti morao i gubiti? Tako je. Znači, kocka za mene ima jednu definiciju. Jako puno obećava, jako malo daje, a uzima sve. I u mom životu je meni to napravila. Znači, zlo je tako da će vam uvijek dati, meni je dalo preko te kocke, ali na kraju me uzelo sve. Imao sam problema sa dugovima, minuse na računima, imao sam problema sa kamatarima. U životu sam rekao da nikad neću posuditi od jednog kamatara, na kraju sam imao dvojicu gdje sam morao vraćati kamatu, dugove. Jednostavno, moji roditelji nikad nisu znali za te dugove, zato što sav novac koji bi zaradio bi sa svojim troškovima bi nekako pokrivao i s druge strane normalno posuđivao bi od ajmo reći prijatelja, od osoba isto koji su sa mnom kockali, znači koji smo se bili skupa u tome. Kako su roditelji na kraju saznali? Saznali su, morali su saznati, jel? Normalno, na kraju su roditelji saznali tako da se jednostavno otkrilo kad je otac primijetio da njegovom računu na banci je primijetio da mu fali novac. I onda je otišao jednostavno u banku i vidio sve, saznao sve. I na kraju u biti sam dotakao dno dna i ja sam sam došao kući i priznao je, rekao cijelu istinu da imam problem sa kockom, da sam u dugovima i da mi treba njihova pomoć. Kao sin jedinac, mojim roditeljima je to jako teško palo. Majka, ko svaka majka, počela je plakati. Jednostavno nije mogla vjerovati. Oču se srušio svijet i bilo je u tom trenutku jako, jako teško. I kako je došlo do ulaska u zajednicu? Pa do ulaska u zajednicu je došlo preko jednog našeg obiteljskog prijatelja. Jedan momak koji je bio u zajednici nakolo 4 godine. Otac je moj mi dao broj i rekao, evo nazovi Josipa, pa ako meni nemaš snage sve reći, može sa njim otvoreno popričati. I to je onda sve tako krenulo, gdje sam tražio isto njega savjet i pomoć. I tako sam krenuo na kolokvije u Vrbovec, gdje imamo našu kuću centralnu u Vrbovcu blizu Zagreba. I tako je sve počelo sa kolokvijom i ulaskom u zajednicu. Poštovani slušatelji, napravit ćemo kratku glazbenu stanku. Ostanite s nama, za koji trenutak smo ponovno zajedno. Pozdravljam vas, poštovani slušatelji. Pratite program Radio Postaje Mir Međugorje. Razgovaramo s Marinom, mladićem koji je 4 godine u zajednici Čenakolo. Bio je 13 godina ovisnik o kocki. Došli smo, Marine, do onog trenutka kad si ušao u zajednicu. Samo bih te prije toga, ili evo istovremeno, ti ćeš to bolje prepoznati, pitala kako se osloboditi od kocke. Kako roditelji mogu prepoznati da im je dijete ovisnik o kocki i šupati ga iz tog pakla? Pa mogu prepoznati tako da kad razgovaraju i kad pričaju sa svojim djetetom, kad nasluti da ima jedan problem, kockari svi prije svega jako dobro znaju lagati, znaju jako dobro glumiti, ali pritom kad s vama pričaju ne gledaju vas u oči i onda možete jednostavno doći do zaključka da tu nešto ne štima. A isto sa druge strane, kad osjetite, kad vidite da vam polako počnu faliti stvari iz kuće, tipa, ne znam, zlato ili neke vrijednosti koje se mogu udvostručiti, koje se mogu prodati, mobitel. Znači, kockar dođe do tog stadija da mu nije bitno
šta će prodati, kako će prodati, nego jednostavno da dođe preko toga, da dođe do novca, da može kockati. I jako teško je kockaru dati do znanja da ima problem, da ima jedan veliki problem, zato što je kocka jedna stvar koja je legalna kod nas i gdje svi misle da to nije veliki problem, a iza toga svega što je legalna se krije jedna zamka, u biti je jedno, kao što smo rekli na početku, jedan veliki porok, jedan od najvećih poroka koji su stvarno jedni od najtežih u ovisnosti. I onda kako je došlo do tvog ulaska u zajednicu, razgovarao si, rekao si s tim mladićem koji je već bio u zajednici, podijelio svoje iskustvo i što se događalo dalje? I onda sam, kako sam rekao, zatražio pomoć roditelja, rekao svojim roditeljima cijelu istinu, sve što sam rekao Josipu. I na kraju smo skupili hrabrosti, sve troje, otac, majka i ja, jednostavno je bilo bitno da se spasi moj život, da mi se pomogne. Krenuo sam na kolokvije u našoj kući u Vrbovcu, gdje sam se pripremao za zajednicu. Isto tako sam prolazio jednu izolaciju gdje sam od prvog trenutka morao predati, znači, sav novac, mobitel, sve stvari koje sam imao, i jednostavno raditi tu izolaciju prije ulaska u zajednicu na jedan Kome kvalitetan si to predao način. Malo objasni za naše slušatelje tu riječ izolacija, ono kad se kaže izolacija, malo zvuči strašno, o čemu se tu radi? Pa to je jedan period prije ulaska samoga u zajednicu gdje vi, tako reći, znači, sve što imate stvari ovoga tipa, ja kad sam imao problema sa kockom i sa tim, od novca, mobitela, kompjutera, laptopa, sve sam morao dati roditeljima zato što sam imao pristup mom internet računu gdje sam kockao, znači, preko interneta. Znači, to sam sve morao ostaviti i krenuti sa izolacijom, tom pripremom za zajednicu, gdje ste vi 24 sata, znači, ne da ste zatvoreni u kući, nego da je s vama jedan član obitelji, i da, znači, gdje god idete, da netko mora biti s vama, i znači da radite ispravno tu pripremu za ulazak u zajednicu. I koliko je to kod tebe trajalo, ta izolacija, ta priprema? A to je kod mene trajalo mjesec i pol dana. Znači, ta priprema i sami ulazak u zajednicu. I kad si ušao u zajednicu? I kad sam ušao u zajednicu, sjećam se, taj dan neću nikad u životu zaboraviti. Pozdravio sam sa svojim roditeljima u Zagrebu i prijatelj me odveo u našu malu kuću Ugljani pored Splita, pored Trilja. Kad sam došao u zajednicu, dočekao me je Anđeo Čuvar, kojeg dobije svaki momak u zajednici koji je s vama mjesec dana, 24 sata na dan, koji vas uvodi u život, svakodnevnicu zajednice. I sjećam se, taj ulazak u samu zajednicu za mene sa jedne strane bio jako težak, zato što je savjest pričala sve ono što sam napravio, gdje sam povrijedio roditelje, izgubio njihovo povjerenje, gdje je iza mene taj jedan veliki period te kocke, gdje je tijelo psihički bilo jako istrošeno, ali skupio sam hrabrost i sam sebi rekao, idemo iz početka, idemo naprijed. Reci još malo za naše slušatelje, što je to Anđeo Čuvar u zajednici Čenakolo? Anđeo Čuvar kod nas u zajednici Čenakolo je jedna od najljepših stvari koja vam se može dogoditi, a isto tako jedna od najodgovornijih obaveza, mi kažemo, u zajednici. Anđeo Čuvar je jedna osoba koja je s vama 24 sata, kao što sam rekao, mjesec dana, i on vam je, znači, ko otac, ko majka, ko prijatelj kojeg nikad u životu niste imali, s kojim dijelite sve osjećaje, sve poteškoće, s kojim razgovarate, s kojim se, znači, otvarate. Jednostavno, on vam je tu, ajmo reći, desna ruka i potpora na tom početku života u zajednici, gdje vam jako puno pomaže i gdje se suosjeća s vama, zato što je taj Anđeo Čuvar isto to sve prošao kad je tek ušao u zajednicu.
Tvoji roditelji danas, kakav je tvoj odnos s roditeljima danas? Pa ja mogu reći danas, moj odnos sa roditeljima je dobar, je prije svega kvalitetan, gdje imamo stvarno jedan otvoreni odnos i gdje danas prije svega saslušamo jedni druge, gdje isto tako su moji roditelji uvidjeli u zajednicu, se, ajmo reći, promijenili i vidjeli da nije bio samo problem u meni, da je bio tu, da su tu bili neke druge stvari, gdje ja mogu otvoreno reći u mom životu da mi je falio najviše moj otac, gdje sam imao jedan odnos prema njim iz daleka, gdje mi je falio jedan prijatelj kad mi je bilo teško u životu, ali nisam jednostavno vidio te stvari u mome ocu. A danas je taj odnos drugačiji. Danas u mom ocu vidim jednu osobu koja je puna ljubavi, vidim jednu osobu koja je tu kad je teško, da mu mogu bez straha slobodno reći ono šta živim, šta osjećam, i gdje imamo jedan slobodni odnos i gdje stvarno je jedan kvalitetan odnos između mene i moje obitelji. I danas smo sreći što smo na pravome putu i što je za nas na kraju sve troje zajednica Čenakolo bio jedan spas. Zajednica Čenakolo, Marine, ima takozvane kolokvije, pripremne razgovore. Ti si već rekao nešto o svojoj izolaciji. Evo, za naše slušatelje koji imaju mladića ili djevojku u svojoj obitelji, imaju problem droge, alkohola, anoreksije, bulimije, bez obzira o čemu se radi, što su to kolokviji, kome se obratiti, gdje, zašto su ti kolokviji potrebni? Pa kod nas, mi subotom radimo kolokvije, tu u Međugorju radimo od 1 sat i 30 minuta pa do 3 sata, gdje dolaze obitelji sa problemom i gdje otvoreno, znači, mi momci pričamo sa momkom ili djevojkom u jednoj prostoriji, u drugoj prostoriji odvojeno su roditelji s našim koordinatorima koje vode isto pripremne kolokvije u zajednici. Je li odmah na prvi susret treba doći mladić i djevojka ili prvi put dolaze samo roditelji? Pa na taj prvi susret je najbolje da dođu roditelji sa mladićem ili sa djevojkom. Znači da se krene od prvog tog kolokvija raditi ta priprema kako treba i da se krene, znači da se može pomoći. Znači radimo te kolokvije svaku subotu. Sve informacije možete dobiti na našoj web stranici. Isto tako možete slobodno nazvati i pitati bilo šta da vas muči. Ti kolokvi su jako, jako bitni. Mi kažemo uvijek u zajednici da te kolokvije treba napraviti kvalitetno, zato što su bitni samom ulasku momku u zajednicu. Da on shvati gdje dolazi, da upozna šta je to zajednica Čenakolo, da dođe kod nas na radne dane, na 2-3 radna dana, gdje s nama provede, gdje s nama živi, gdje vidi da li on može pratiti naš program, da li se on uopće vidi u toj zajednici. To su radni dani u sklopu priprema, u sklopu izolacije, svega toga. I na kraju momci skupa sa zajednicom odlučuju za tu osobu, za momka ili djevojku, koja je najbolja kuća za sami početak, taj za sami ulazak u zajednicu. I jako, jako bitno je od prvog dana kad se dođe na kolokvi da se stave sve karte na stol i da se govori istina. Znači da preko toga možemo jako, jako puno pomoći jednim drugima. Molim te, Marine, za kraj reci koja je vaša web stranica za naše slušatelje, gdje oni mogu pronaći informacije? Imamo na našoj stranici www.čenakolo.hr. HR ili možda .com, pa nema veze, neka idu na Google i neka vide zajednica Čenakolo ili samo Čenakolo. Marine, hvala ti lijepo ime svih naših slušatelja. Hvala vam. Poštovani slušatelji, bilo je to još jedno zrcalo. Radio postaje Mir Međugorje, u kojemu je
izlasku iz pakla ovisnosti o kocki, jednom od najtežih oblika ovisnosti, govorio mladić iz zajednice Čenakolo i vjerujem svima koji imate taj problem u obitelji pokazao da postoji put, da postoji rješenje. Dovoljno je ohrabriti se, shvatiti da drugog puta nema i javiti se u zajednicu Čenakolo. Do našeg sljedećeg susreta na Radio Valovima, mir i svako dobro vam žele Mario Komadina i Marija Duganđić.